Pozdrav Gruntovčani, dobrodošli u najavu 5. ovogodišnje isporuke. Točno smo na sredini kalendarskog proljeća, pa su aktualne kulture u našim košaricama još uvijek uglavnom proljetne. To su blitva, špinat, mladi luk, salata, crveni ili žuti luk kao dio našeg ovogodišnjeg grincega, već druga isporuka mladog kupusa i ovogodišnjih krastavaca i ove godine po prvi put mrkva. Mrkvu smo ove godine uspjeli puno bolje uzgojiti. Naučili smo da je trebamo sijati direktno iz sjemena, a ne iz presadnica, a zbog našeg širenja i zbog sve većeg broja korisnika uspjeli smo se proširiti i na nova zemljišta. Zemlja na koju smo se proširili puno je mekša i rahlija i lakša i zato ove godine naše mrkve su puno ravnije, pravilnijeg oblika, lakše ih je oprat i konzumirat. I zato goodbye prošlogodišnja Hobbit mrkva i dobrodošla ovogodišnja D mrkva. Fun fact, što više Gruntek pretplatnika skupimo, to su nam potrebe za zemljom veće. Imamo priliku unajmiti različita, veća, drugačija zemljišta, a samim time imat ćemo priliku uzgajati i veći broj različitih kultura. Uživajte u vašem povrću i vidimo se!